Sve što je naravno u njezinoj nadležnosti i ovlastima, dakle čini to u kontinuitetu, ne samo po pitanju dakle, ovog slučaja, nego po pitanju svih postupaka, gdje upravo i tema ove ovogodišnje konferencije Hrvatske udruge ravnatelja osnovne škole jest zajedništvo, odnosno integracija nekoliko različitih djelatnosti, različitih sustava, počevši od odgoja obrazovanja do socijalnog rada, uključenosti naravno lokalne zajednice, policije i u konačnom cijelu potrebnu, dakle, pravosuđa. Te su bili uključeni prema tome, dakle, sve ono što je bilo u nadležnosti Hrvatskog zavoda za socijalni rad je određeno, naravno, zajedno s roditeljima. Roditelji su odgovorni za dijete, svi postupci koji su bili, bili su upoznati, dakle, roditelji. I dalje ništa vam više od toga ne mogu. Je li dječak išao možda na nova vještačenja? Ne mogu vam sve govoriti o nikakvim, dakle, postupcima. Ponovit ću dakle, još jedan put obiteljski zakon, sve što se tiče maloljetne djece, nalaže da bude lišen, dakle, ovakve javne pozornosti. Hrvatski zavod za socijalni rad zajedno sa drugim ustanovama socijalne skrbi, zajedno sa stručnjacima, bio uključen puno Osjećam se odgovornim, dakle, ukoliko bi bilo što propustili učiniti. Svim analizama koje resorno ministarstvo uvidjelo i dobilo uvid, dakle, u ovaj slučaj, mi nismo, dakle, vidjeli propust stručnih radnika Hrvatskog zavoda za socijalni rad. Jedno pitanje je bila hoćete li poslati inspekciju. Tad sam rekao, dakle, nema potrebe za inspekciju, jer sve ono što smo i po obiteljskom zakonu i zakonu o socijalnoj skrbi trebali učiniti, dati podršku, dati dakle, mjere. Hrvatski zavod je to učinio. I nas se baca nekako svjetlo na sve sudionike nas. Mi sada govorimo da postoje svi mehanizmi da od one najranije dobi pošaljemo jasnu poruku da nasilje u društvu nije prihvatljivo, ni ono koje se događa među maloljetnicima, među vršnjacima, gotovo dakle, u obitelji. Zašto dakle, takva ista poruka ne bi bila dakle, i za strane radnike?